stvarno sam se osjećao jadno, grozno u petak, srame je bilo one djece, srame je bilo onih roditelja. Na ovome se ne dobijaju izbori. Na teme koje ja obrađujem, od nestalih, na tome se ne dobija izbori. To je 1700 ljudi. Nema mandata za te ljude. Ali ja ću se boriti za njih. Ne dobijaju se izbori za ovu dječicu koja je bila u petak u Saboru. Nema njih toliko i Bogu hvala da ih nema toliko. Bolesnih, na tome se ne dobija izbor. I nisam htio u sabornici ih napadati, jer sam mislio da će savjest proraditi, da će reći, pa ljudi moji, kakve veze ima, ko predlaže, ajmo to donijeti. Što prije, da ti roditelji imaju bar kakvu takvu sigurnost. Ali prevario sam se u bešćutnost HDZ-ovaca, SDSS-ovaca. Pogledajte snimku, baš sam gledao u medijima kad ste pustali snimke iz sabornice toga petka. Pogledajte smješak Dragane Jeckov. Nemam ništa protiv nje. Ali pogledajte onaj podrugljivi smješak. Vi ste to snimili kamerama, nisam ja. Kakvi su to ljudi? Kakvi su to ljudi i kakva im je savjest? Kako mogu pogledati svoje zdravo dijete kad dođu kući i biti mirne savjesti i izlaziti mu novaca iz džepa i dati mu ovaj. A ono dijete nema ništa ili kad umre roditelj nema ništa, gurnite ga sutra dan na burzu pa nek ide, pa biti zidar ili ne znam šta.